Postoje trenuci kada niste sa osobom koju volite, kada vas dijele kilometri, kada nedostajanje raste iz dana u dan, pa toliko falite jedno drugom da ne možete izdržati. E tada jedino što vam preostaje jesu poruke, razgovori preko telefona i jedva čekanje da se vidite uživo. A sada ću vam reći koje su to poruke koje muškarci vole dobiti kada nisu u vašoj blizini. Poruke koje će im donijeti osmijeh na lice i učiniti da vas vole još više. Prva poruka. Možda si daleko, ali osjetim tvoju ljubav. Osjetiti nečiju ljubav, čak i kada ste razdvojeni, to je nešto posebno. Zato napišite muškarcu kako se osjećate voljeno i da vam ne pada na pamet da ga prevarite ili da flertujete sa drugim muškarcem. Jer kada je žena iskreno zaljubljena, da je okružuje milion muškaraca, uzalud sve. Njeno srce kuca samo za jednu osobu i kucat će dokle god je živa. Druga poruka. Jedva čekam da dođeš, pa da nadoknadimo sve ovo vrijeme koje nismo bili zajedno. Ovakva poruka će sigurno popraviti dan svakog zaljubljenog muškarca. Postoje ti neki ljudi koji su kao sunca u vašem životu, koji vas griju svojim emocijama i svojim prisustvom. Zato ih jedva čekate, jer znate kada ih dočekate, to će biti najsretniji dan u vašem životu. 100% hoće. Treća poruka. Šaljem ti ogroman poljubac i zagrljaj. Lijepo je poslati voljenoj osobi ljubav i nježnost, pa makar to bilo i preko poruke. Pokažite mu koliko vam znači i koliko zapravo jedva čekate da ga onako snažno zagrlite. Ako te voli, osjetit će. Osjetit će tvoju ljubav gdje god da se nalazi. Jer ne razdvajaju ljude kilometri, već manjak dopisivanja, manjak razgovora, manjak povjerenja. Nemojte dozvoliti da izgubite nekoga zbog toga. I četvrta poruka. Mirno spavaj, znaš da mislim na tebe. Poruke za laku noć itekako jačaju vašu vezu. Zato ne zaboravite prije spavanja izdvojiti dovoljno vremena za osobu sa kojom želite provesti sve vrijeme ovoga svijeta. Osoba na koju pomislite svaki put prije spavanja i svako jutro kada se budite. E to je vaša suđena osoba. Neko bez koga ne možete i ko vam daje snagu da idete dalje koliko god da je teško.